postoje temeljne vrijednosti, stavovi i sudovi iza kojih ću uvijek stajati i za koje ću se uvijek boriti. Zbog toga u mojoj političkoj prošlosti ne postoji ni jedna politička odluka iza koje i danas ne stojim, te smatram kako me moj integritet i dosljednost čine jako dobrim izborom za buduću predsjednicu Hrvatske. Poručila je predsjednička kandidatkinja Vesna Pusić prilikom sudjelovanja na panel diskusiji predsjedničkih kandidata Tko je hrvatski Obama. Moderator Mislav Bago diskusiju je vodio nizom blitz pitanja, a za početak je probio led tako da je upitao prisutne kandidate što su htjeli biti kao mali. Nesuđeni kemičari, fizičari, balerine i piloti nakon toga su bili suočeni s ozbiljnijim pitanjima o funkciji za koju se natječu. Uz Vesnu Pusić, u diskusiji koju je organizirao Weekend Media Festival u suradnji s Fakultetom političkih znanosti, sudjelovali su i Vesna Škare-Ožbolt, Andrija Hebrang te Ivo Josipović.